Dobra večer i dobrodošli na koncert kojim obilježavamo 160. obljetnicu rođenja hrvatskog Paganinija, Franje Krežme. Večerašnji koncert dio je e-twinning projekta u kojem ove školske godine sudjeluje glazbena škola Slavonski Brod. A cilj je upoznati život i stvaralaštvo osječkog violinista i skladatelja Franje Krežme. Zato ćete večeras čuti njegove skladbe u izradbi naših srednjoškolaca. Željeli smo uključiti i lokalnu, brodsku glazbenu baštinu, pa smo priredili i dvije skladbe brodskog skladatelja Andrije Torkvata Prlića Mlađeg. Večeras ćete imati priliku uživati u programu koji su samostalno priredili učenici srednje glazbene škole. Po prvi put morali su stati u cipele svojih profesora i pokazati koliko su naučili kroz svoje školovanje. Birali su program, samostalno vježbali i organizirali ovaj događaj. I to samo u 2 mjeseca. Najveći dio posla bio je na nama, ali zahvalni smo našim profesorima na pruženim savjetima. Prije raznolikog glazbenog programa, tko su bili Franjo Krežma i Andrija Prlić, predstavit će vam učenik Josip Matanović. Sada da vas malo upoznamo tko su Franjo Krežma i Anton Torkvat Prlić. Za početak, Franjo Krežma rođen u Osijeku 4. rujna 1862. godine, a preminuo je u Frankfurtu 15. lipnja 1881. godine. Njegov otac bio je slastičar, pa je tako i on odrastao u obitelji slastičara, a Franjo pozornica osvaja tek sa svojih 8 godina. Otac njegov seli obitelj u Zagreb da bi Franji pružio što bolju glazbenu podlogu, a Franjin prvi javni nastup bio je u gradu Sisku. Franjo bio je svirao violinu, dok njegova sestra Anka klavir. Zajedno opisuju Bečki konzervatorij, Franjo tada ima 8 godina. Često su zajedno imali javne nastupe, a na turnejima Europom obitelji njima je financijski pomagao biskup Josip Juraj Strossmayer. Franjo nastupao je diljem Europe u mnogim europskim gradovima i državama. Evo, ovdje su neki od njih, ali ono što treba istaknuti je upravo Italiju, gdje je najviše nastupao. '1879. godine Franjo je stupio na mjesto koncertnog majstora u orkestru iz kojeg se razvila Berlinska filharmonija. Franjin zadnji koncert bio je u Frankfurtu na Mainu. Nažalost, Franjo se razbolio i preminuo je sa nepunih 19 godina od upale srednje guha. Osim što je bio violinista, Franje je bio hobi i skladanje, pa je se tako posvetio skladanju i želio da mu ono postane glavno zanimanje. Skladao je mnoge skladbe za violine i klavir, violinske koncerte, orkestralne uvertire, simfonije i mnoge solo pjesme na njemačkom jeziku. Franju su smatrali vrhunskim glazbenikom, pa su se i njegovim virtuoznom sviranju divili mnogi glazbenici, neki od njih evo Franz Liszt, Giuseppe Verdi i Jozef Joachim. I oni su ga prozvali hrvatskim Paganinijem. Ovdje vidimo prikaz Franjine prve violine iz koje je krenuo svoje zanimanje glazbe. I danas ta se ova violina čuva u njegovom rodnom gradu Osijeku u muzeju Slavonije. Andrija Torkvat Prlić mlađi. Rođen u Beču 18. ožujka 1893. godine, a preminuo je u Zagrebu 10. prosinca 1931. godine. Po zanimanju bio je liječnik, ali u svoje slobodno vrijeme bio je i glazbenik i skladatelj. Dolazi iz poznate obitelji Prlić, a svoje djetinjstvo proveo je u Brodu na Savi. Pohađao glazbenu gimnaziju u Požegi u Zagrebu, a osim što je pohađao gimnaziju, pohađao je i glazbenu školu Hrvatskog glazbenog zavoda u Zagrebu. Njegov privatni profesor bio je profesor Franjo Dugan Stari. Franjo je odlučio studirati glazbu. Zainteresirao se za glazbu, pa mu je tako profesor
Duga napisao preporuku za studij glazbe u Berlinu. Naime, došavši u Berlin, rekli su mu da taj semestar ne primaju strane studente, pa je onda i odustao od glazbe. Posvetio se medicini, otišao na studij medicine, prvo u Beč, a onda u Prag, gdje se i zaposlio. Za razliku od Franje, Andrija je se glazbom bavio amaterski. Poseban doprinos glazbenom životu Nove Gradiške i skladao je mnogo skladbe za zborove, solo pjesme, djela za klavir i orkestar. A sada, nakon ovog mog kratkog uvoda, molio bih da jednim velikim pljeskom i pozdravim ove prve izvođače koji će stupiti u ovu pozornicu. Thank you.
Oh,
Šta?